Kibibi je bila daleko od Afrike, daleko od svoga doma. I bila je tužna. Umjesto savane i žarkog sunca, umjesto baobaba, lavova, hijena, slonova, žirafa i majmuna, umjesto topline i buke, u nepoznatoj zemlji dočekali su je hladnoća, tišina i jedno sasvim neobično drvo. Ja sam Kibibi, predstavila mu se i upitala, a tko si ti? Umjesto odgovora, čula je samo šum grana koji nije razumjela. Iza drveta su izvirile čudne životinje. Ja sam Kibibi, pozdravila ih je i upitala, a tko ste vi? Zbunjeno je slušala njihovo nerazumljivo glasanje. Pomislila je da joj se rugaju i govore joj da ode. Postajalo joj je sve hladnije. Kibibi je poželjela da je u savani među svojima. Poželjela je da sjedi na vrhu krošnje baobaba i gleda u sunce. Poželjela je da joj je opet toplo oko srca. Ako se popnem na vrh krošnje ovog neobičnog drveta, možda ugledam sunce u visini i Afriku u daljini. Zatrčala se i skočila na bor. Iglice su je bockale, a grane se povijale pod njom. Gubila je oslonac. Padala i ponovno pokušavala. Negdje na pola puta do vrha zastala je umorna i bez snage. Ali pomisao da će opet vidjeti sunce i savanu tjerala ju je dalje. Na vrhu ju je dočekalo samo nebo puno oblaka. Gdje je nestalo sunce? Gdje je nestao moj dom? Vikala je u daljinu. Sasvim lagano nešto joj dotakne dlan. Začuđena, Kibibi se zagleda u malu bijelu pahulju. Ja sam Kibibi, a tko si ti? Upitala je. Umjesto odgovora, na Kibibi pada još jedna pahuljica. Pa još jedna. Pa još dvije. Pa još tri. Gledala je kako sve gušće padaju. Prijao joj je njihov nježan dodir. Zaspaću i sanjati svoj dom, nasmiješila se. Više nije osjećala hladnoću, tonula je u san. Veliki bor je zamahivao granama, sve jače i sve brže. Morao je probuditi malu Kibibi prije nego se smrzne. Pozvao je vjetar i životinje u pomoć. Ne smiješ spavati, dovikivali su joj. Čuješ li nas? Moraš se probuditi. Ali Kibibi ih nije čula, a i da ih je čula, ne bi ih razumjela. Probudio ju je jak udarac. Nije znala kako se našla na tlu. Biće da ju je drvo zbacilo. Mene ovdje nitko ne želi, pomislila je. Nije više mogla zadržati suze. Zaplakala je glasno. Nije se obazirala na nepoznate životinje koje su je okružile. Iz trenutka u trenutak postajalo joj je sve toplije. Baš mi ove moje suze gode. Griju me kao da su od krzna, kao da imaju topao dah i topao jezik koji me liže i šapće mi kako će sve biti u redu, kako više nisam sama. Pogledala je životinje koje su je grijale i po prvi puta je razumjela što joj govore. Bio je to jezik ljubavi. Prolazili su dani, prolazili su mjeseci, prošla je i zima, došli su topli sunčani dani. Kibibi je ostala među lisicama, vukovima, medvjedima, sobovima, vjevericama i djetlićima. Ja sam Kibibi, govorila im je ljuljajući se na grani bora. Nije ih trebala ništa pitati, znala je da je među prijateljima. Kibibi je bila daleko od Afrike, u svom novom domu, i bila je ponovno sretna.